Fondacija Humanity in Action BiH u proteklih 6 mjeseci implementirala je projekat pod nazivom Game Escape uz podršku Fondacije Mozaik, Populacijskog fonda Ujedinjenih nacija u BiH, kroz zajednicu za aktivizam i preduzetništvo Lonac Pro uz financijsku podršku Vlade Ujedinjenog Kraljevstva. 12 mladih ljudi iz cijele BiH su zajedno učili, promišljali izgradnji mira, suočavanja s prošlošću, nasljeđu ratne traume, posljedicama i prevazilaženju ratnih trauma kroz inovativne edukativne alate, 3 društvene igre na ploči i escape room. U ovom video tutorialu vam predstavljamo igru pod nazivom 4FK. Igra 4FK se sastoji od mape, odnosno ploče sa 4 otoka, spina pomoću kojeg igrači napreduju ili nazaduju i materijalima za provjeru tačnosti odgovora. Sadržaj igre su kartice i odgovori za srednju školu i fakultet. Postoje 4 vrste kartica: plave, zelene, žute i crvene, koje označavaju faze, odnosno pitanja koja se vezuju za tu kategoriju. U središtu se nalazi otok mira. Igrači se pijunima kreću po mapi, odgovaraju na postavljena pitanja. Za svako tačno odgovoreno pitanje, igrači postavljaju zeleni žeton na crveno polje, što označava da je na tom polju uspostavljen mir. Svi igrači igraju za sebe, te okretanjem spina dobijaju pitanja za određene faze. Putem okretanja spina, igrači mogu da napreduju nekoliko koraka ili da nazaduju. Postoji džoker polje šljem, kada polje ostaje u miru i kada se da netačan odgovor. Postoji džoker razmjene, kada igrač ima pravo zamijeniti pitanje. Također postoji džoker obavještajac, igrač ima pravo tražiti pomoć drugog igrača kada odgovara na pitanje. Provjeravanje datih odgovora vrši se putem kartica sa tačnim odgovorima. Na spinu postoji polja kao što je embargo i nagazna mina, koji upućuju igrača da preskače pitanje, te ne odgovara na pitanje ili u slučaju dobijanja nuklearne bombe, kada sva polja na njegovom otoku postaju crvene. Igra se nastavlja odvijati dok neko od igrača ne odgovori tačno na sva pitanja na svom otoku, te osvaja prvo mjesto i uspostavlja mir na svom otoku. Ostali igrači nastavljaju igrati sve dok ne odgovori tačno i dok ne uspostave mir na svojim otocima. Kada sva polja budu zelena, igra se završava.